Svi drugovi, drago mi je što vas mogu pozdraviti na konvenciji, trećoj izbornoj konvenciji Foruma mladih SDP-a Grada Ogulina. Vi ste dobili nakon svih svojih mjesta predloge dnevnog reda i ostale materijale koji su vezani za ovu konvenciju. Znači, sad prelazim na prvu točku dnevnog reda, predloga dnevnog reda. Da bi ga mogli koristiti, znači dnevni red, moramo ga izglasati. Mogli sve članovi Foruma mladih da podizanjem ruke usvoje predlog dnevnog reda. Ko je za? Evo, utvrđujem da je većina glasova. Znači, konvencija je pristupila dovoljno člana, da bi kvorum bio ostvaren. Stoga možemo početi. Hvala predsjednik Gradske komisije. Prelazimo na ovaj radni dio. Molio bih goste, koji već budem prozivao, da se obrate ovom skupu i da kažu par prigodnih riječi. Evo, pozivam predsjednika županijske organizacije SDP-a, Karlovačke županije, Ivana Vukovića, da dade riječ. Da, kolegice i kolegi, ja vam želim dobro večer. Za županijske organizacije SDP-a Karlovačke županije. Hvala vam lijepo. Ine se uvijek možeš gospod predstaviti ili vidjeti ko ti je došao. Nema vese, to ti imam isto. Evo pozivam tajnika glavne organizacije Foruma mladih, gospodina Krička, da se malo opet. Neće svima. Prvo hvala na pozivu. Lijepo je uvijek doći u Ogulin, makar zadnje vrijeme nisam baš toliko često. Ćemo izaći na lokalne izbore, biti aktivni sudionici na tim izborima kao kandidati za određene dužnosti i kao oni ljudi koji će povući dio te priče na svoja leđa. Dakle, bez obzira što baš nisam najoduševljeniji ovim načinom, u svakom slučaju, ovaj rad koji je Mario prezentirao i način na koji je prezentirao, obećao. Ja vam želim svima sve najbolje i Mario još jedan čestitam. Hvala. Hvala lijepo na strpljenju, kako svako. Hvala.